U tijeku je natječaj za energetsku obnovu stambenih zgrada. O čemu se zapravo radi? Tko se može prijaviti na sam natječaj? Pa vrlo jednostavno, Fond za zaštitu okoliša je raspisao natječaj javne pozive za više stambene zgrade. To su one koje imaju od 4 stana na više, da budemo vrlo konkretni, i javljaju se upravitelji. Znači, natpolovična suglasnost vlasnika, upravitelji, prijava na fond, dodjeljujemo 40% bespovratnih sredstava za uređenje i za projektiranje i za certificiranje. Znači, ovisno u kojoj ste fazi, ako još niste napravili ništa, javite se hitno preko upravitelja vaših, mi ćemo sufinancirati certifikat početni, pa onda idemo na dokumentaciju. Dokumentaciju dajemo čak do 100% sredstava, jedan od uvjeta je da se počne obnova u roku 2 godine. Znači, stvarno je program dobar, prošle godine smo ga već počeli provoditi, vlada je donijela taj program negdje u 7. mjesecu. Sada su rezultati odlični, prijave traju, idemo dalje. Što je s onima koji su recimo počeli svoju obnovu fasada, a nisu znali za ovaj projekt fonda? Mogu li se oni naknadno uključiti? Takvih je malo, pogotovo za više stambene zgrade. Nažalost, ne možemo refundirati. Sve priznajemo što je bilo od, ja mislim, polovice siječnja kad smo objavili program. Od tada se troškovi priznaju, ali vjerujte mi, interes je sam po sebi velik. Za taj program smo prenamijenili ove godine 100 milijuna kuna. Tako da, mislim, svi oni koji su prošle godine isprojektirali, pripremili se, sad se javljaju i mislim da će to biti jedna od dobrih akcija koju imamo ove godine. Ono što ljudi uvijek pitaju je hoće li dobiti novac unaprijed ili moraju zapravo osigurati novac i prijaviti se na jedan od natječaja. S obzirom da mi stvarno na neki način dajemo javni novac, ne možemo unaprijed davati nikako, onda bi tražili nekakve garancije za uzvrat, to ne ide. Mi u principu pratimo od samog početka, prvi dajemo odluku da ćemo financirati, ali plaćamo tek po izvršenju. Naravno, ne moraju oni isfinancirati 100% da bi dobili onda novac nazad. Mi u principu, nakon što nadzorni inženjer potpiše da je zgrada renovirana, mi ćemo novac jednokratno uplatiti. Imamo dobar primjer, zgrada u Botincu, obnovljena netom prije Božića, ljudi su presretni, 75% manje plaćaju grijanje i struju. Malo prije ovoga mi se baš javila kolegica da za sada su sretno završili cijeli projekt. Oni plaćaju čak manje povećanju pričuve nego što im je efekt na novčaniku od same štednje. Oni su digli pričuvu 4,5 kune, a uštedili su 5,5 kuna svaki mjesec. Prema tome, stvarno matematika drži. Dakle, uštedili su na izgradnji, odnosno na uređenju, sada štede na troškovima grijanja. Gdje je tu interes fonda? Pa interes je fonda da probudi svijest ljudi da uopće razmišljaju o energetskoj učinkovitosti. Znači, mi u principu prihodujemo ne od poreza građana, prihodujemo od trgovina emisijskim jedinicama na europskoj burzi, prihodujemo od onih koji onečišćavaju okoliš i na taj način te prihode usmjeravamo dalje upravo u projekte kojima se smanja dalje onečišćenje i štedi naravno energiju. Da pojednostavimo, najprije mi uzmete novac jer onečišćujemo okoliš svojim automobilom, a onda mi ga vraćate tako što mi pomažete obnoviti zgradu. Da manje trošite na fasadi, da manje imate niske upravo. Govorili smo o višim stambenim zgradama, što je s obiteljskim kućama? Kada će natječaj za obiteljske kuće biti? Obiteljske kuće kreću početkom 3. mjeseca. Prošle godine smo proveli jedan uspješan projekt, međutim sa samom realizacijom nismo bili baš sretni jer smo projekt radili kroz općine i gradove. Šta se desilo? 180 općina i gradova se javilo, s njima smo napravili dobar posao, međutim, ovi svi ostali u Hrvatskoj, ima ih ukupno 550, nisu imali priliku zato jer im je općina ili grad ili su zaspali ili nisu imali kapaciteta ili nisu imali vlastitih sredstava, u svakom slučaju su građani ostali zakinuti. Ovaj puta radimo jednu, ajmo reći, drukčiji model, svi građani će se moći javiti u fond i fond će direktno građanima dodjeljivati sredstva. S nama je dalje direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, gospodin Sven Miller. Evo, vidjeli smo ove ekobicikle i tu će se fond uključiti u nabavku tih ekobicikala, ali ne za građanstvo, je li tako? Pa fond se uključuje u nabavku električnih bicikla. Mislim, isti je povod, ista je svrha na neki način, ali eto, električni bicikli, prošle godine smo napravili natječaj, javili su se gradovi, Koprivnica je jedan od njih, koji su iskoristili to da na neki način i svojim službenicima u gradskoj upravi, ali i građanima omoguće na neki način korištenje gradskih bicikala, kao što imamo i u Zagrebu sa običnima, Koprivnica to ima sa električnima. Ove godine ponavljamo tu akciju. Djelujemo na nekoliko ovoga strana. Osim bicikala, tu će biti i električni automobili, što je možda zanimljivije ljudima koji razmišljaju o tome da bi nabavili jednog. Svakako, lani smo imali jako dobar program. Sufinanciramo nabavu hibridnih automobila sa 30.000 kuna, električnih sa 70.000 kuna. Imamo još između neke kategorije. Prošle godine smo 450 automobila na neki način sufinancirali, već ih je 350 na ulicama gradova.
mislim da je išlo jako dobro. Ono što bi naglasio, ljudi nisu morali, kažem slikovito, izaći iz dnevnog boravka da bi dobili poticaje. Znači, vrlo smo jednostavni u proceduri, bez birokracije, bez ovjera, bez javnih bilježnika, bez troškova, nego stvarno ono što kažemo ljudima i napravimo. Spominjali smo da se vratimo sada opet na kuće, s obzirom da se vrte u pozadini, obiteljske kuće. Rekli ste da će naći će biti otvoren. Međutim, što je sa vikendicama? Puno je onih koje zanima, recimo imaju vikendice na moru, to također bi ih htjeli energetski obnoviti. Mogu li oni dobiti nekakve sredstva? Evo, vikendice u principu ne ulazu tu kategoriju iz jednostavnog razloga, zato jer se ne koriste dovoljno intenzivno. Znači, dovoljna je količina nekretnina koje se koriste, a koje imaju energetski strahovitu situaciju. Prema tome, imamo mi ciljnu skupinu koju možemo koristiti veliki broj tih objekata. 40% cijelog zagađenja u Hrvatskoj ide baš upravo iz nekretninskog sektora što se tiče emisija, prema tome posla ima. Ali nije da nismo mislili na one koji svoje vikendice iznajmljuju kao apartmane. Ove godine smo već otvorili program za obnovljivi izvor energije, znači solari i tako dalje, upravo na apartmanima koje su legalno prijavljeni za iznajmljivanje. Znači, pokrili smo u principu sve, osim one koje... I mi smo pokrili brojem telefona koji vidite ispisan na ekranu na koji se svi mogu javiti i ovom stolicom koju su naši kreativci uredili. Gospodine Miller, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam na to.